Gospodine Bože naš, daj da nam bude nastačenje tijelo i duši ova priča, vjera u svoje vječno trojstvo jedinstvo, koju smo ispovjedili po Kristu Gospodinu našemu. Zdravlje, duše i tijela, i večerašnji molitveni program završiti slavnom otarcima Gospodine i Krunice. Dajte misle na hrvatskom jeziku i hrvatskom pedagoški 30-19, da im svako naše mogućnost da predstavljamo. Gospodin s vama, kada slavio vas mogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti.